Varutini Ekadaši. Čitamo iz Bhavišya Uttara Purane. Šri Judištira Maharađa reče: O Vasudeva, odajem ti svoje najponiznije poštovanje. Molim te, sada mi objasni Ekadaši mračne 14-dnevnice mjeseca Vaišake, Krišna Pakša, mjesec travanj, svibanj, uključujući njegove posebne odlike i utjecaj. Gospodin Šri Krišna odgovori: O kralju, u ovom svijetu, kao i u sljedećem, najpovoljniji i najvelikodušniji Ekadaši je Varutini Ekadaši, koji nastupa za vrijeme tamne 14-dnevnice mjeseca Vaišake. Tko god slijedi potpuni post na ovaj sveti dan, potpuno se oslobađa svih grijeha i dostiže neprekidno zadovoljstvo i sreću. Post na Varutini Ekadaši čak i nesretnu ženu čini sretnom. Svakome tko ga slijedi, Ekadaši podaruje materijalno uživanje u ovom životu i oslobođenje nakon smrti sadašnjeg tijela. Uništava grijehe svih i spašava ljude od bijeda ponovnog rađanja. Pravilnim slijeđenjem ovog Ekadašija, kralj Mandata bio je oslobođen. Mnogi drugi kraljevi također su stekli dobrobiti slijedeći ga. Kraljevi kao što je Maharađa Dundumara iz Ikšvaku dinastije, koji se oslobodio gube nastale zbog prokletstva gospodina Šive, prokletstva koje je bačeno na njega kao kazna. Osoba koja slijedi Varutini Ekadaši stječe dobrobiti kao da se 10.000 godina podvrgavala askezi i radila pokore. Osoba koja slijedi ovaj Ekadaši s ljubavlju i predanošću stječe zasluge koje se stječu darivanjem velike količine zlata za vrijeme pomrčine sunca na Kurukšetri i zasigurno dostiže ciljeve u ovom i sljedećem životu. Ukratko, ovaj je Ekadaši čist i vrlo oživljujuć, te uništavatelj svih grijeha. Bolje od davanja konja u milostinju je davanje slonova, a bolje od davanja slonova je davanje zemlje. Ali još bolje od davanja zemlje je davanje sezamovog sjemenja, a bolje od toga je davanje zlata. Ali još bolje od zlata je davanje žitarice za jelo, zato što svi preci, polubogovi, deve i ljudska bića bivaju zadovoljena jedući žitarice. Stoga nema boljeg milodara od ovog u prošlosti, sadašnjosti ili budućnosti. Napomena. Ipak, učenjaci su izjavili da je udavanje mlade djevice za čestitu osobu jednako davanju žitarice u milostinju. Osim toga, gospodar Šri Krišna, vrhovna božanska osoba, rekao je da je davanje krava jednako davanju žitarica, ali još bolje od svih ovih milodara jest podučavanje neukog duhovnom znanju. Ali sve dobrobiti koje se mogu steći izvršavanjem ovih milosrdnih dijela dostižu se posteći na Varutini Ekadaši. Onaj tko živi na račun bogatstva svojih kćeri trpi paklene uvjete sve do potopa čitavog univerzuma Bharata. Stoga, osoba treba biti posebno pažljiva da ne iskorištava bogatstvo svoje kćeri. O najbolji od kraljeva, bilo koji kućevlasnik koji iz pohlepe oduzme kćeri bogatstvo, koji pokuša prodati svoju kćer ili koji uzme novac od čovjeka za kojeg je udao kćer, takav kućevlasnik postaje mačka niskog roda u sljedećem životu. Stoga, rečeno je da onaj tko kao sveti čin milostinje uda mladenku ukrašenu raznovrsnim ukrasima i tko s njom da i miraz, stječe dobrobiti koje ne može opisati ni Čitragupta, glavni tajnik Jamarađa na rajskim planetima. Iste te dobrobiti, međutim, mogu se lako steći ukoliko osoba posti na Varutini Ekadaši. Sljedećih bi se stvari trebalo odreći na Dašami, na 10. lunarni dan
to je dan prije Ekadašija. Jedenja iz tanjura od mjedi, jedenja bilo koje vrste urad dala, jedenja crvene leće, jedenja slanutka, jedenja konda, žitarice koju najviše jedu siromašni i koja nalikuje makovom sjemenju ili sjemenju agarpanta, jedenja špinata, jedenja meda, jedenja u tuđoj kući ili domu, jedenja više od jednog puta, te sudjelovanja u bilo kojoj vrsti seksa. Na same Kadaši osoba bi se trebala odreći sljedećeg: kockanja, sporta, spavanja za vrijeme dana, betelo raščića i njegovog lišća, pranja zuba, širenja glasina, traženja grešaka, razgovaranja s duhovno palima, ljutnje i laganja. Na Dvadaši, dan poslije Ekadašija, to je 12. lunarni dan, trebalo bi se odreći sljedećeg: jedenja iz tanjura od mjedi, jedenja urad dala, crvene leće, laganja, napornog vježbanja ili rada, jedenja više od jednog puta, bilo kakve seksualne aktivnosti, brijanja tijela, lica ili glave, mazanja tijela uljem i jedenja u tuđem domu. Gospodar Šri Krišna nastavi: tko god slijedi Varutini Ekadaši, postaje oslobođen svih grešnih reakcija i vraća se u vječno duhovno prebivalište. Onaj tko obožava gospodina Janardanu, Krišnu, na ovoj Ekadaši na način da ostane budan cijelu noć, također postaje oslobođen svih prijašnjih grijeha i dostiže duhovno prebivalište. Stoga, o kralju, onaj tko se boji nakupljenih grijeha i njihovih popratnih reakcija, pa tako i same smrti, mora slijediti Ekadaši, vrlo striktno posteći. Stoga, o kralju, onaj tko se boji nakupljenih grijeha i njihovih popratnih reakcija, pa tako i same smrti, mora slijediti Varutini Ekadaši, vrlo striktno posteći. Konačno, o plemeniti Judištira, onaj tko čuje ili pročita ovo slavljanje svetog Varutini Ekadašija, stječe milost kao da je u milostinju dao 1000 krava, te se na koncu vraća kući u vrhovno prebivalište gospodina Višnua na Vajkuntama. Tako završava pripovijedanje o slavama Vaišaka Krišna Ekadašija ili Varutini Ekadašija iz Bhavišya Uttara Purane.